Najbolji badmintonaši naše škole, predvođeni neumornom trenericom Natalijom Kamenčić, nastupili su na prvenstvu grada Zagreba. Nakon dviju pobjeda 3:0 u prva dva kola, uslijedila je sama završnica gdje su nastupile 4 ekipe. U prvoj utakmici naši su pokazali svu raskoš svoga talenta, te su uvjerljivih 3:0 porazili vršnjake iz osnovne škole Julija Klovića. Uslijedila je borba za državno natjecanje s osnovnom školom Alojzije Stepinca, gdje su naši u velikoj drami porazili protivnike s 3:2 i osigurali plasman na državno natjecanje. Preostala je još utakmica protiv osnovne škole Jure Kaštelana, koja je odlučivala o prvaku Zagreba. Tomislavci su iznenadili aktualne prvake Hrvatske i pobjedom 3:2 postali prvaci Zagreba. Dakle, osim zlatne medalje, rezervirano je mjesto u Poreču gdje će nastupiti najbolji badmintonaši u državi. Vito, čestitke na prvom mjestu u Zagrebu i plasmanu na državno natjecanje. Kakav je bio osjećaj danas igrati? Vrlo sam sretan i nisam baš očekivao da će biti prvo mjesto. Najteži protivnici su mi bili Stepinac. Igrao si ključnu utakmicu protiv njih. Kako ti je bilo stresno? Je bilo jako stresno. Pa nisam baš očekivao pobjede, ali kad sam ga vodio onak 11:4, onda sam već osjećao sam da ću pobjediti, pa jako sam sretan. Kakve su ti ambicije za dalje i što očekuješ na državnu? Pa očekujemo barem da budemo 3. mjesto. Očekujemo, na primjer, da dobijem barem 1 ili 2 boda za srednju i da. Hvala i sretno dan. Hvala.